Molitva na prvom mjestu. Komunikacija, međusobna podjela. To traje godinu i pol dana, tad imamo prvu provjeru. Tada idemo kući, 15 dana ili 9, znači 15 dana puštan si vani, radiš šta želiš po tvom izboru, zajednica je u dogovoru s tvojima, normalno neko te prati, gledaju šta kako, ti 15 dana možeš šta hoćeš ili ćeš biti kako treba, kako te je zajednica naučila, onda se vratiš, evo ja sam bio 15 dana, proveo s obitelji, bio super, vratio se, odlučio još raditi na sebi kad sam vidio koliko je to već učinak. Nakon toga ide se još drugi period, još godinu i znači dana, nakon 2,5 ide se na drugu provjeru. To je još jedno na sudu. Svak sad može se vratiti, može se ne vratiti, niko te ne sili. I ovdje program uopće nije silo, znači samo dobra volja. Ako želiš sebi pomoći, dođi tu, slušaj, Boga moli. Nakon 2,5 godine bio sam doma, vidio stvarno šta je zajednica napravila od mog života, od moje obitelji, koliko je pomogla svima. Odlučio sam se još vratiti u zajednicu, da je to potpuni program od 3 godine, koji je potpuni program, je cijeli, znači da bude kako treba. I završio sam ga. Imam problem sa drogom, speedom, alkoholom, travom i tako sa svim vrstima. I s kockom sam imao isto problem. Došao sam ovdje u Međugorje prije 2,5 godine da se liječim. Evo kako sam se ja našao sve u tome, kroz društvo i kroz svoj, ja mislim, svoj problem da se volim ono, izolirati, nisam volio puno razgovarati s ljudima, više sam se uvijek volio osamit, tako sam postao hladan u sebi i onaj, počeo sam koristiti eto, te droge da bi se mogao smijati, da bi se mogao u konverzaciju ući s ljudima, to mi je dalo tu kompenzaciju, uvijek sam se dobro osjećao s time i posle toga, konzekvencije su bile posle toga da sam se što više usamio i nisam više sposoban bio da živim normalno među obitelji, među društvom i tako. I evo došao sam ovdje u Međugorje, počeo sam ponovo molit, kod dijete sam uvijek sam bio sa roditeljima sam išao onaj, u crkvu, molio sam se dosta, s time sam prestao, onda dok sam bio slobodniji, kad sam napunio 18 godina, nije mi se išlo u crkvu i to je bilo isto velik razlog što sam se više osamio, nisam više se družio s Hrvatima našima, nego više sa Njemcima, što je se viđa na oci i strancima i tako, i onaj, tako sam se snašao eto, u tom svijetu, nisam se mogao više sam boriti s time. Jednostavno upao sam u to ropstvo alkohola, kako da kažem. Počeo sam se kriti sam o sebe, zatvara se, gubio sam pomalo i prijatelje, eto jedna još obitelj bila uz mene. Imao sam niz problema sa policijom, sa zakonima, uvijek sam vozio u alkoholiziranom stanju. Pokušavali su moji na sve moguće načine, liječio sam se na psihijatrijama i svugdje, ali tu nije bilo jednostavno spasa, ja bi se vratio, sve bi nastavio po starome. Pokušavali su s nekim tabletama da me liječe, te tablete u doticaju, znači u reakciji s alkoholom, jednostavno dobivate napade, srce vam se uzlupa i tako. Čak sam ja i to pobjedio. To je jedan način, kad gledam sad, kao da sam išao sam sebi suicid napraviti. Ja sam pio te tablete i alkohol. I tako sve ovaj, što sam još ne znam, do prošle godine, evo kad više moji jednostavno nisu znali šta će za menom, došao sam tu preko jedne rodice, ali ja sam tu došao eto samo da ispunim želju kao njima. I kad sam došao, bio sam tu kratko mjesec dana. Poslije toga imao sam jedan teški pad gdje sam se polomio, tako da sam tu vidio da jednostavno više mi nema spasa. Tako da sam se sam odlučio, evo, vratio ovdje zajednicu. Evo, siguran sam da mi je, pa do sad, ko zna koliko puta ova zajednica spasla život.